Nalazimo se u Zagrebu, na početku puta dugog 200 km. Tadio Pačak će ovim putem krenuti prema Slavonskome Brodu. 25. ožujka. Čeka se 18 sati. Start supermaratona Zagreb-Slavonski Brod. Tada je raspoložen kao da je to šala, pozdravlja prijatelje koji su ga došli ispratiti. I treći supermaraton tada je posvetio Hrvatskoj bez droge i alkohola, ali i dvojici prijatelja. Antun Katić, invalid Domovinskog rata, glavu može operirati samo u Švicarskoj. Vladimir Birtić 12 godina živi bez jednog bubrega, a 6 godina čeka presađivanje. Kad sad pogledaš ovako u dubinu, činite li se daleko? Ne, ja već vidim cilj. Opće bolnice dr. Josip Benčević iz Slavonskoga Broda još jednom provjerava fizičko stanje Tadeo Pačka. Tlak i puls u fiziološkim granicama, što pokazuje da Tadije kao i prošli puta vrlo dobro pripremljen za ovaj maraton. Kontrolirat ćemo ga tijekom puta, nadam se da će uspjeti kao i zadnji puta, bez ikakvih problema doći do cilja. Da li će uspjeti? Sam kaže. Ja vjerujem da će uspjeti opet. Kao što bi ovim dječkima rekao, za mene svaki pokušaj je uspjet. Nema neuspjeha. 80% invalid i izliječeni ovisnik o heroinu, Tadeo Pačak, na polaznoj crti. Koje li simbolike? Avion koji ide 800 km na sat i Tadeo Pačak koji ide 8 km na sat. Avion ima svoj cilj, a i tada se zna. 200 km daleki Brod. Do cilja su kilometri, vjetar, noć, okupirani dio Hrvatske. Saznate sve o Tadeju Pačku, ali ne znate kraj. Čujte i ovo. 35-godišnji Tadeo Pačak, Hrvat je koji je trčao najduže. Slavonski Brod, Nova Gradiška, Slavonski Brod, 111 km. Svjetski rekorder za invalide, Slavonski Brod, Osijek, Slavonski Brod, 190 km. U predvečer je, trči se zacitanim ritam, 8 km na sat. U noći jak vjetar. Tada je zaštićen pratećim vozilima. Popovača, jedan maraton, 42 km iza Tade. Prva liječnička kontrola. Kraljek, Tade nam se približava na 44. km, Popovača je tu negdje pred nama. Kako je stanje njegovog tijela, kako je on opće stanje? Vidim da je dosta vesel. Svih dosadašnjih 6 sati proteklo u najboljem redu, tada je trčao ujednačenim tempom od oko 8 km na sat. Vrlo je dobro raspoloženja, trči bez ikakvih problema, nije do sada ni najavljivao, niti izjavljivao da ima nikakvih tegoba i problema. Ne uzima puno tekućine, čuva se i trči ka svom cilju. Već prvih sati maratona pomoć je stizala na žiro račun broj 343-00-684-16 kod Brodsko-posavske banke, a očekuje se i dugo poslije maratona. Pjesmom je superheroj Tade dočekao novi dan, a prijatelji su mu svesrdno pomagali. Novska ostaje iza Tade, a dolazi iskušenje veće i od svih kilometara maratona zajedno. Ulazi se u okupirani dio Hrvatske. Kroz posljednju kontrolnu točku Hrvatske policije prolazi se bezbrižno, kao da je to najnormalnija stvar na svijetu. Da li će umpropast zaštititi Tade i sve nas? Tade i ovog trenutka tvrdi, ja ću kroz okupirano područje protrčati. Pripadnici Jordanskog bataljuna znali su za dolazak, ali dok nisu vidjeli, nisu ni vjerovali da će jedan čovjek ovim područjem trčati, a ne provesti se velikom brzinom. Ovim ulaskom u Novsku, jug, odavno se ne prolazi, niti automobili, ali prolazi Tade. Ni on, kao i svaki Hrvat, nije vjerovao da će ikad vidjeti bodljikavu žicu u svojoj zemlji, a ovog trenutka je morao trčati pored nje. Ali reče, neka ovo bude prva hrvatska noga koja će pregaziti od Srba okupirano hrvatsko područje. I razmišljanje da će i ove žice uskoro nestati. Prvi problemi, poljski zapovjednik područja misli kako o ovom poduhvatu ništa nije čuo. Za trenutak Tade ostaje sam, zbog rasprave s umproforcijom. Ne dugo, jer sam je krenuo trčati i nama ništa nije preostalo nego požuriti za njim, a to je morao i Uncipo. A Jordanci i dalje klimaju glavom u nevjernici. Srbi ne žele da se tu trči, no svi mislimo jednako. U našoj Hrvatskoj, Hrvati odlučuju gdje će trčati. Drugi problem, jaka kiša i vjetar koji dosta ometaju trčanje. Obratite pozornost na automobil u desnoj strani ekrana. Trenutak poslije, zločinac iz tog automobila vadi čak i oružje na nas. Jordanski bojnik spriječava bilo kakvu provokaciju. Milicija pobunjenih Srba ne vjeruje svojim očima videći kako Tade, podržan od prijatelja, njima u inat, a Hrvatskoj u čast, bezbrižno trči,
krajem za kojim su mislili da je njihov. Supermaraton Tadija Opačka prolazi 100. kilometar i izlazi iz Umpa područja, ostavljajući ružne slike i događaje i još uvijek zapaljene Jordance. Na izlazu srdačan doček, ponovo pratnja hrvatske policije. I to Brodsko-Posavske. I mladi boksači Posavina Kune koji su Tadu došli podržati. Tada je vidno uzbuđen i da ga ne obuzdavaju, poletio bi prema Brodu. Doček u selima veličanstvom. U Orjovcu oba su cvijećem, a ne kišom. U Brodskom stupniku svi na ulici, od najmanjih, pa i tamburaši. Kolega Marin Kovačević bez prestanka izvješćuje o kretanju Tade Opačka. Hrvatski radio Brod punih 38 sati prenosio je tijek maratona. Ponovo je stadom i ekipa športskog programa Hrvatske televizije. Sibinj, sa ne povjerovati. Velečasni Haramija stavlja Tadi u ruke 1000 kuna za fond. Brodski varoš pred samim Slavonskim Brodom. Posljednja okrepa prije ulaska u cilj. Na Cipelarskom trgu u Slavonskom Brodu svira se i pjeva Tadi u čast. Ovakav veličanstveni skup nitko ne pamti, a ne vjerujemo da ga je ikad i bilo. I bilo bi dobro da još bude ovako ljudi. Što ćeš mu reći sad kad stigne na cilj? Ne znam, riječi su male. I evo ga, superheroj supermaratona stao je nogom na 200. kilometar. Sljedeće slike ne trebaju komentar. Pozdravljamo Tadu koji je došao na sam cilj. Tado Pačak ovdje je s nama. Tado Pačak ćemo za nas sve pozdraviti. Pozdravimo Tadu. Hvala Bogu. Hvala vam. Hvala Bogu, usrećava vas se. Znao sam da ćete sažati. Mireno. Tade. Držim ga. Možeš nam sada svima reći kako je bilo? Bilo je gadno, ali znam da je bio dragi Bog uz mene. Drago mi je što sam prije tri mjeseca sam rekao da koliko god ima crepova, da ima đavola u Okučanima, da me neće zadržati. I Bog mi je pomogao. Hvala mu. I zato svu slavu i hvalu dam Bogu dragome. I ovo je još jedna pobjeda Božja. Hvala vam što ste me bodrili. I ja se nadam da ću devetom, valjda sam zaslužio da Olimpijski odbor i Sabor da mi omogući da prezentiram našu lijepu, da idem u Australiju i da istočim 1100 km. Ja se nadam da me neće ovoga puta iznevjeriti, jer nisam znao do zadnjeg dana da ću trčat. Dobio sam prošle godine fair play, ali to nije ništa, ovo je za mene najveća čast. Kada moj Brod, a do prije 10 godina, bio sam svagdje peti točak, svi su me izbjegali, a sada taj isti Brod sa mnom je i raduje se mojim pobjedama, u stvari našim pobjedama. Hvala Bogu, hvala vama. Ja vjerujem da me nećete iznevjeriti, da ćete uvijek biti sa mnom, kao i ja s vama. Nek vas Bog, dragi blagoslovi. Hoću da kažem mladima, da ne trunu u kafićima, da se ostave poroka, da budu vizionari, razumijete? Nakon veličanstvenog dočeka na Cipelarskom trgu u Slavonskom Brodu, na kojem kažu bilo je 20-30 tisuća ljudi, Tade Opačak je na jednodnevnom bolničkom oporavku. Recimo, trčao je za svoje prijatelje Antuna Katića i Vladimira Birtića. Ostaje nam biti human barem upola kao naš Tade.